Vidio sam jedan tekst, veliki tekst u hrvatskim medijima koji problematizira tu migrantsku, imigrantsku ili kako god vi hoćete to nazvati politiku. I sad su liberalne demokracije Evrope odlučile zaigrati sasvim drugu priču nego prije. Evo vam Švedske. Oni su jeli doveli hrpetine raznih ljudi, raznih vjera, nacionalnosti i tako dalje. Mnogi od tih ljudi nisu se prilagodili. Ne žele ići u školu, ne žele naučiti švedski jezik, bave se kriminalom, neka predgrađa Štokholma su ugrožena, jer se policija ne usudi ući u njih, zazivana je vojska i politika Švedske otišla u desno. Sad se pojavio novi fenomen. Šveđani nude 30.000 eura svakom neprilagođenom da se vrati odakle je došao. Ali, dame i gospodo, o tome ste trebali pradavno misliti. Trebali ste misliti na te neprilagođene. Sad imate težak problem i sad težak problem pokušavate riješiti sitnom parom. Jer 30.000 eura je možda velika para tamo gdje bi se vratili neprilagođeni. Ali generalno gledano, to je ništa. Danska je radikalizirala svoj stav još prije 2 godine. Oni su odlučili uzeti socijalne stanove i socijalnu pomoć koje kakvim igračima koji se ne žele prilagoditi. 11.000 stanova su spremni prodati na tržištu, zaraditi masnu paru, a mislili su kako će dobiti. Dobro, da se mi razumijemo, nemojmo mi glumiti da smo mi Evropljani strašno fini i pošteni. Dakle, oni su dovedeni tu da budu radna snaga. Oni nisu dovedeni tu da vladaju Danskom i Švedskom i tako dalje. Vidjeli ste Njemačku. 6 milijuna navodno, ne kažem da je istinito, ali sam pročitao u nekim medijima, 6 milijuna stanovnika Sirije su doveli u Njemačku. Pa Ukrajince, pa ove, pa one. Na kraju se pokazalo da je to problem. Oni jesu radna snaga dok Njemačka proizvodi svoje automobile i izvozi u cijeli svijet. Ali se dogodio fenomen da nema ruskog jeftinog plina, a onda i ta radna snaga nema gdje raditi. I tu se sad pojavio vrlo ozbiljan problem. Njemci su inače, kad sam govorio o Šveđanima, još prije par desetljeća našim gastićima nudili pare da odu iz Njemačke. Ali sad je druga situacija. Ratovi su, ti ljudi vjerojatno neće željeti otići iz Njemačke, makoliko bi eventualno Njemci nudili para. Radikalizirana je situacija u Nizozemskoj. I tamo je došla desna stranka na vlast i tamo su ljudi nervozni. Znate, Evropa je bila bogata, Evropa je bila savršena, Evropa je živjela kao bubreg u loju, ali toga više nema. A ako Evropljani ne mogu živjeti kao lordovi i grofovi, onda se stvara neprijateljstvo prema tim koje kakvim migrantima i migrantima, kako god mi njih zvali ili ne zvali. I onda cijela Evropa skreće politički udesno, kvazi ljevica se silno toga boji, kvazi ljevica stalno nekakve silne, jel te, drame radi i tako dalje, ali morate shvatiti. Ja želim kao Hrvat u Hrvatskoj živjeti normalno. Ja ne živim normalno, ja 17 godina ne radim. 10 najgledanijih emisija iza sebe imam, nagradu za TV reportera godine i 17 godina ne radim.
Ja ne želim dopustiti da dođe neki da ima, ne znam, koji svoju, ima neku svoju filozofiju da se meni ne prilagodi. To je nužno, pa čujte, pa kažem koliko sam se puta posvađao sa našim Zokanderom, ali se slažem u tvrdnji da se oni moraju prilagoditi nam. Mene ne smetaju ovi Filipinci, Nepalci, svako jutro ih vidim građevinske radnike, mijenjali su cijevi po Novom Zagrebu, pristojni su, kažu dobar dan, dakle naučili su jednu riječ, nema veze, dobar dan. Ja uživam u takvim ljudima. Ako su pristojni, ako su tu došli sa ženama i djecom, neka ta djeca nauče hrvatski, neka ta djeca idu u hrvatske škole i neka se prilagode. Nikada u životu, molim vas lijepo, nisam dijelio ljude na ovakve ili onakve. Niti ću to ikad napraviti. Neka uživaju ljudi, neka vole Hrvatsku, jer mi ju ne volimo. Naš je to problem, naš narod ne voli Hrvatsku, naš narod je opljačkao Hrvatsku, naš narod je Hrvatsku sveo na jednu običnu septičku jamu zla. Naš narod se ne trudi, naš narod ne izlazi na izbore, naš narod bira uvijek iste. Naravno, neki se novinar našao jer je propalo cijelo novinarstvo i cijela Hrvatska, evo došao mi je jedan radnik raditi, popraviti mi internet, nešto mi se dogodilo, nema veze. Pa i on govori, kaže, u Hrvatskoj je tropa novinarstva. Ali eto, postavili su pitanje SDP-icu, jel te, pokojenom Jošku Klisoviću, kako bi rekla vrhunska novinarka HRT-a. Kako, gospodine, tvrdite da ćete vi donijeti Hrvatskoj nešto novo, nekakav boljitak, a stalno ste jedni te isti koji se vrtite u isti krug, kao ono, oni vitezovi, jel te, koji sjede za onim stolom, pa svaki 5 minuta neko promijeni stolicu. O tome se radi. Zato kažem, neka dođu migranti i imigranti, kako god ih zvali vi, neka dođu u Hrvatsku, ja ih se ne bojim. Zašto bih se bojao? Pa ja imam svoj um, imam svoju relativno fizičku snagu kad se izliječim, imam svoju načitanost, imam svoj uspjeh u krajnjoj liniji u životu. Meni je smiješno kad se javi neki smrdljo pa kaže ti ništa ne radiš. Kako ne radim? Zašto ti u normalan radni dan dolaziš na moju stranicu i na moj kanal ako ja ništa ne radim? Gdje ti radiš? O tome se, dakle, dame i gospodo, cijelo vrijeme radi. Neka svako radi ono što zna. Onaj ko je 2,5 metra visok, nek igra košarku i nek igra savršeno. Neka pokojni Oliver Dragović, valjda će se roditi neki novi Oliver, pjeva. Neka netko tko je iznimno snažan, mišićav i tako dalje, se bavi borilačkim sportovima. Neka bilo ko bilo što radi, ali nemojte nas zaglupljivati, nemojte nam otimati naš talent i sposobnost i tjerati, kao što ja uvijek kažem, Tonija Kukoča, da umjesto košarke igra vaterpolo, jer to će biti velika nesreća za našu Hrvatsku.